ja sam Lubna, ja sam iz Iraka. Drago mi je. Ja sam Leal, ja sam iz Sirije, iz Latakije. Bog, kako si? Ja imam 27 godina. Što je novo? Moja adresa u Zagrebu je Jarum. Vidimo se. U svijetu jezika se uče i hrvatski za azilante. Ja imam grupu koja je početna, koja do sada nije uopće učila hrvatski. Počeli su od abecede. U programu od 70 sati trebamo ljude u biti osposobiti za život u Hrvatskoj. It's important for us to communicate with the people, to depend on ourselves, maybe in the future to find a job. Ovo što mi tu njima pokušavamo pomoć, to je njima užasno teško. Ja razmišljam kako bi bilo da ja sad idem učiti arapski. The Croatian language used to be a little hard, but now step by step it's become more clear and more easy. Prije jedna godina govorio sam samo engleski. Sada ja živim u Zagrebu i odlučio sam moram učiti hrvatski jezik. Imam malo problema sa padeži. Ja koristim sada jezik za razgovarati sa mojom ženom i tako nešto. Ja sam arhitektica, sada živim u Hrvatskoj s djecom. Kada ja idem kupovati, pričam s ljudima. Materijal koji se služim, ja nešto i sama pišem. Evo sad sam napisala isto jedan dijalog na tržnici jer želim im prenijeti što više ovo iz svakodnevnog života, što obično po udžbenicima prirodno nema. Mi sviđa Zagrebu zato što je vrlo lijep i društvo je simpačno i komunikativno. Ja na neki način sam učiteljica, mogu pomoći ne samo u jeziku, nego apsolutno nekih svakodnevnih stvari, savjeta u vezi života u Hrvatskoj. I like this school a lot because in the past I didn't understand Croatian and I didn't know how to change the words. And now it's really useful to be here and learn it as the way it is. I želim da tu živimo tako u razredu kao da su u Hrvatskoj na jedan opći način, da su dobrodošli, da se dobro osjećaju, koliko ja kao profesor njima i predavač mogu pomoći.